Dario iz Trošinaca primjer je vrijednog Slavonca. Iako ima stalan posao u šumariji, odlučio je baviti se i poljoprivredom i dobio je poticaj Vukovarsko-srijemske županije. Potrošit ću na kupovinu umatičenog stada ovaca Ile de France, koje će mi pomoći u daljnjem krvnim srodstvima i to sve to sam našao na farmi jednoj u Našicama koja će mi... Počet ću se baviti umatičenim saradovnicima, ovcama, puna veća je zarada već na ovim običnim. Samo u plodnoj Slavoniji Dario vidi svoju budućnost. Mladi poljoprivrednik nije teško biti ako to volite. Ako ne volite, onda je sve teško. Ako volite, nije teško ništa. Uz to imam dva konja, imam svinja, imam kokoši, guske, pure, svašta. Za godinu dana, 2, 3, 5, gdje se vidite? Tamo gdje jesam, samo na tom mjestu, na svojoj rodnoj grudi. Malo selo je i malo... Oni se svi čude na to sve što neko, ali ja se ne vidim sa tom jednom plaćicom u šumariji 6, 7, 8000 kuna kako kada. Me ja volim zaraditi što više, a ovo puno novaca donosi i ljubav je najveća ljubav tu. Imam konje, nije mi teško se ustati ni u 5:30 ujutro, sve uraditi, otići na posao, vratiti se s posla, da li jesti ili ne jesti opet kod životinja. I svoje vrbanje ne misli otići ni Zvonimir. Ovdje je zasnovao svoju obitelj i to je njegova budućnost. Vidim se samo evo ovdje. Djeca su mi tu počela rasti, ja sam ovdje odrastao. Ne vidim se nigdje drugdje, samo evo ovdje. Moj otac ima klaonicu u Vrbanji i dosta sam u tome, u tom poslu i mislim da to samo treba raditi i nema kukanja, rad i isplaće se. Zvonimir je dobio 25.000 kuna potpore Vukovarsko-srijemske županije. Trošu sredstva za kupnju nazimica, matičnih krmača. Pokrenio sam to prošle godine, ušao sam u posao jer od plaće ne mogu živjeti sam. Puno mi znači jer dobio sam od oca 4 krmače koje su prasle baš nedavno i vidim se u tome. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić potpisao je ugovor o dodjeli potpore male vrijednosti u poljoprivredi u ukupnom iznosu od 500.000 kuna. Potpore u iznosu od 2.000 do 25.000 kuna dodijeljene su temeljem uredbe De Minimis u sklopu programa potpora poljoprivredi. Bodovali smo dakle po njihovim prijavama ono što su mogli opravdati, ona ulaganja koja su napravili u nekoliko sektora. Jedan od tih je unapređenje, odnosno stvaranje profitabilnijeg proizvoda, profitabilnije proizvodnje. Isto tako mladi OPG-ci, mladi poljoprivrednici, poticanje rada mladih poljoprivrednika, analize tla, koje naš prosječan OPG-ac ne vodi previše računa o tome. Htjeli smo to potaknuti da bi ljudi sutra znali koja kultura dobro odsjeda na određenom tlu. Iz tog razloga, dakle, kada stimulirate puno njih da naprave takve testove, takve probe, onda će to učiniti i drugi. Ja ih pozivam da u sljedećoj godini i dalje gledaju prema županiji, sredstva će biti izdašnija nego u ovoj godini. Cilj je u istinu dovesti naše poljoprivrednike, naše OPG-ice u situaciju da na tržištu budu konkurentni, da budu inovativni, da ponude nove proizvode, da ponude GMO free proizvode, da imaju ekološku proizvodnju. U fokusu nam je u sljedećoj godini i navodnjavanje. Sigurno će biti i programa za nabavku opreme, izradu projekata za navodnjavanje, jer evo, projekti dovođenja vode u mogućnost navodnjavanja su u tijeku. Dakle, trenutno Lipovac i Ervenica, završeni Blata, Cerna i Sopot. Do sada se nije navodnjavalo, sada se dovode tehničku ispravnost svi ti objekti i evo, mogućnosti će u sljedećoj godini moraju postojati, inače se postavlja pitanje opravdanosti svih tih projekata. Potpore su dodijeljene u primarnoj proizvodnji 21 poljoprivredniku, te se odnose na promociju i uvođenje profitabilnijeg načina proizvodnje, potpore za mlade poljoprivrednike, unapređenje genetskog potencijala u stočarstvu i sufinanciranje analize tla za višegodišnje nasade i povrtlarstvo.